Hvaljeni si Marija, Bog vas dragi blagoslovio. Izlazeći u misnom svečanom luku na oltar, biskup Uzinić kako se sablaznio kad je vidio da ima 30-40 vjernika u crkvi, jer je to preko brojno, budući da je neki ateistički civilni službenik predlagao da i treba biti manje, ali eto pohvali ih da imaju one blenice preko usana. Čist zrak kojega je Bog dao, što ne udišu, nego što njihove neke savjete lažne slijede. Najprije, vi znate u uskrsno i božićno vrijeme, da oni znaju slat neke poruke vjernicima i pouke, ali sad vidite da je vrijeme da vjernici, svećenici, redovnici koji su na onoj Božjoj strani, upute njima jednu jave poruku i pouku uskrsnu. A ta bi bila ova. Druže, papa, kardinali, biskupi, drugovi, ateistički, kada je Isus naš došao u hram, njemu nisu smetali vjernici u hramu, nego lihvari i trgovci. I on je iz hrama izgonio lihvare i trgovce, a ne vjernike. Upravo one s kojima se vi družite. Zogovi ateistički, kada je naš spasitelj zemljom hodio, on nije imao osiguranu mjesečnu plaću, kao što je vi imate, evo čujemo sada da je umanjena 10%, vaš šef je umanio, tako da vam sad iznosi, ovisi o položaju, iznad 5, pa sada koliko tisuća eura što imate. Zubovi radi toga vašeg mjesečnog primanja, obilatog zalogaja, oni koji za Krista trpe i rade i po uzoru na njega nemaju te zalogaje, oni ispaštaju radi te vaše zloće sotonske, jer vrijeme je da prestanete tako nešto raditi. Mi znamo da je naš spasitelj rekao da mu trebamo biti u svemu slični, slijediti ga. Pa kada dođete pred spasitelja Isusa, nemojte ni slučajno izreske tih svojih redovnih primanja mu pokazati i reći uvome smo ti spasitelju bili slični, jer naš spasitelj nije takav. Nemojte mu slučajno spomenuti ovaj slučaj kako ste vjernike iscrkve iskjerivali i reći da ste mu u tome bili slični, jer naš spasitelj nije takav. Nemojte slučajno reći da ste mu slični u tome što podržavate grijeh homoseksualnosti, pedofilije i ostale, imenujući takvu sortu ljudskog otpada na visoke funkcije crkvene. Nemojte slučajno reći da ste mu u tome slični, jer naš spasitelj nije takav. Nemojte slučajno reći da ste mu slični u tome što ste pokušali svojim smicalicama, licemjerstvom, mnoge poštene, prave vjernike iskorijeniti iz zemlje živih, kao što su vaš uzor, Ana i Kajfa, učinili spasitelju Isusu. I reći da ste u tome slični spasitelju. Razlikuje se naš spasitelj od vas, velikih svećenika Ane i Kajfe. On nikada vjernika ne bi pokušao ukloniti iz zemlje živih ili ušutkati. On nikada ne bi grijeh volio kao što ga vi volite. On nikada se ne bi pretvarao kao što se vi pretvarate. A kako se pretvarate? Da vam i to objasnimo, dovodeći vas u svjetlost. Recimo, glumit ćete pa ćete ono, znaš, mi nismo sveti, mi nismo dobri i mi znamo pogriješiti. A kada dođe čovjek pa vam konkretno kaže, tu ste pogriješili, evo kao ovu, izgonite vjernike i crkvene likvare, onda će vas to vrijeđati i pogoditi. Zašto? Zašto vas uvijek istina pogađa, a ne vaš grijeh i vaša zloća? Zato što se pretvarate. I zato upamtite nešto.
Vjernici su vas pročitali. I to što vi znate da ste pročitana knjiga, pa onda mijenjate uloge. Nekada ste baš onaki kakvi jeste, u punom grijehu i takvim se predstavljate. Da bi vjernici konasjeli i rekli, niste mi takvi. Znaju vjernici kad ste i kakvi ste. I vrijeme je, a to vam žele vjernici, da i vi priđete Kristu svjetlo živome, Kristu istinitom. Da veliki petak i subota koji prolaze, a dolazi dan Gospodnji, dan uskrsnuća i proslave njegove, bude i za vas plodonosan dan. Dođite svjetlu, dođite Kristu, počnite slijediti i nasljedovati njega, a ne moćnike ovoga mračnog svijeta i grješnike. Počnite služiti Kristu Gospodinu, a ne sebi, svome trbuhu, svome novcu, svome ovozemaljskom imanju. Dođite Kristu, vjernici vas pozivaju. Padnite pred Krista svjetlost i ono što je svjetlo tako jasno da se ne da pobit kao ovo, da on je izgonio trgovce, lihvare, a ne vjernike. Ta svjetlost neka vas obasja, ta svjetlost neka vas trzne, ta svjetlost neka vas Kristu vrati. I sve nas neka Kristu vrati i uz Krista drži i čuva sve mogući Bog u svom blagoslovu, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. I slava naša svesilno Bogu u vjekove. Slava mu.